Sjećate li se Mirze? Onog dječaka sa Dobrinje, čije su oči uvijek tražile nešto više, nešto što bi mu dalo osjećaj pripadnosti i sigurnosti. Njegova priča, iako naizgled završena odlaskom iz rodnog kraja, zapravo je tek tada postala još teža i složenija. Tokom školskog raspusta, Mirza je otišao u Kakanj da posjeti svoju tetku. Nadao se da će mu promjena okoline pomoći da pronađe malo mira i predaha od svakodnevnih briga. Kakanj je za Mirzu bio nepoznat grad, ali i prilika da nakratko pobjegne od svega što ga je opterećivalo kod kuće. Dani su prolazili sporo, ispunjeni šetnjama i tihim razgovorima sa tetkom. Iako je bio daleko od svakodnevnih problema, Mirza je i dalje osjećao težinu prošlosti. Povremeno bi ga obuzeo osjećaj usamljenosti, ali je znao da je ovo samo privremeni predah. Posjeta Kaknju nije donijela potpuni mir, ali je Mirzi pružila priliku da na trenutak zastane i razmisli o svemu što je prošao. Povratak kući bio je neizbježan, ali je znao da će se sjećati tih dana provednih kod tetke, kao dragocjenog predaha od svakodnevice. U Kaknju su bili izolovani, strah je bio stalni pratilac. Mirza je dane provodio u magli, odsutan, bez prijatelja, bez povjerenja. Otac je tonuo u alkohol, majka pokušavala održati privid normalnosti. Svako je bio sam u svom bolu. Ali, tračak nade pojavio se u obliku starog kompjutera. Programiranje je postalo Mirzino utočište. Svijet kodova bio je jedino mjesto gdje je imao kontrolu. Svaka linija koda bila je mali korak ka povratku samopouzdanja. Sekta je nastavila s terorom, životinjske iznutrice na pragu, krvavi otisci, ispreturan stan. Poruke su bile jasne, znamo gdje ste, niste sigurni. Policija je dolazila, pravila zapisnik, ali ništa nije preduzimala. Za njih, to su bile samo neslane šale ili vandalizam. Porodica je ostala sama, bez zaštite, zarobljena između prijetnji i birokratske šutnje. Otac je očajnički pokušavao objasniti pozadinu, ali bez dokaza, sve je zvučalo kao paranoja. Sekta je bila sigurna u svoju nedodirljivost. Mirza i porodica morali su sami pronaći izlaz. U sivilo Mirzinog života ušao je Adnan, lokalni kompjuterski genije. Njihovo prijateljstvo počelo je kroz zajedničku strast za programiranjem. Adnan nije postavljao pitanja, već je ponudio znanje i podršku. Mirza je prvi put osjetio da vrijedi, da ima potencijal. Programiranje je postalo terapija. Adnan mentor i prijatelj. Fokus se pomjerio sa straha na izazove. Adnan je motivisao Mirzu, davao mu zadatke, učio ga novim vještinama. Prijateljstvo je bilo svjetlo koje je Mirzi trebalo. Adnan je Mirzi ponudio priliku, pravi posao za njemačku firmu pod Adnanovim imenom. Mirza je, uz strah i uzbuđenje, prihvatio izazov. Noću je radio, danju bio učenik i sin. Prva plata bila je više od novca, bila je dokaz da može sam. Svaki euro bio je korak ka slobodi, fond za bijeg. Uspjeh na poslu donio je samopouzdanje i nadu. Mirza je shvatio da prošlost ne mora određivati njegovu budućnost. Kodiranjem je gradio put ka slobodi. Mirza je povremeno morao u Sarajevo, pod prijetnjom sekte. Svaki put kad bi kročio na ulice grada, osjećao je težinu nevidljivih okova. Strah je bio stalni pratilac, ali i podsjetnik na to koliko je opasna igra u koju je bio uvučen. No nije imao izbora. Svaki njegov korak bio je pod budnim okom onih koji su ga držali u šaci. Sarajevo mu je postalo poput lavirinta iz kojeg nije bilo izlaza, barem ne još. Ritualni susreti su ga psihički uništavali, ali i jačali njegovu odlučnost. Svaka noć provedena u tjeskobi, svaki pogled preko ramena, svaki šapat u mraku, sve je to ostavljalo tragove na njegovoj duši. Ipak iz te boli rađala se nova snaga. Mirza je shvatio da mora pronaći izlaz, bez obzira na cijenu. Strah je postao gorivo za njegovu odlučnost, a bol podsjetnik da ne smije odustati. Svaki odlazak bio je podsjetnik na nužnost bijega. Dok je gledao svjetla grada kroz prozor autobusa ili stajao na peronu, osjećao je kako mu srce lupa brže. Znao je da ne može vječno živjeti u strahu. Svaka vožnja, svaki povratak, bio je još jedan dokaz da mora pronaći način da se oslobodi. U tim trenucima, plan za bijeg postajao je sve jasniji. Novac koji je zarađivao postao je oružje u njegovom tihom ratu. Svaka marka, svaki dinar bio je sitni kamenčić u temelju njegove buduće slobode. Skriveni novac bio je više od obične ušteđevine. Bio je simbol nade, dokaz da još uvijek ima kontrolu nad dijelom svog života. Svaki put kad bi sakrio novac, osjećao je da je korak bliže slobodi.
Glumio je pokajnika, skrivao planove, učio i radio još više. U društvu je nosio masku poslušnosti, ali u sebi je kovao planove. Svaka lažna riječ, svaki lažni osmijeh, bio je dio njegove strategije. Učio je noću, radio danju, neprestano usavršavao svoje vještine. Znao je da će mu znanje biti ključ za bijeg. Svaka linija koda bila je cigla u zidu koji je gradio oko sebe. Programiranje mu je postalo utočište, svijet u kojem je mogao biti slobodan. Dok su drugi spavali, on je stvarao digitalne svjetove, gradeći vlastitu budućnost. Kod je bio njegov štit, ali i oružje, način da pobjegne iz zamke u koju je upao. Znao je da mora biti strpljiv, čekati pravi trenutak. Svaka minuta čekanja bila je test njegove volje. Promatrao je ljude oko sebe, tražio znakove opasnosti, ali i prilike. Strpljenje je bilo najteže oružje, ali i najvažnije. Znao je da će pravi trenutak doći, samo ako izdrži dovoljno dugo. Plan za bijeg je sazrijevao u tišini. U tišini noći, dok su svi spavali, Mirza je zapisivao svaki detalj, svaku mogućnost. Razrađivao je scenarije, tražio slabe točke u sistemu. Svaka misao, svaka bilješka, bila je korak bliže slobodi. U tišini je nalazio snagu i jasnoću. Mirza je bio spreman presjeći konopac jednom zauvijek. Osjećao je kako mu se snaga vraća, kako mu odlučnost raste. Znao je da je trenutak blizu, trenutak kada će napustiti tamu i zakoračiti u svjetlo, slobodan od svih okova prošlosti. Najveća promjena dogodila se kod oca. Nakon jezivog incidenta, prestao je piti. Okrenuo se vjeri, pronašao snagu i mir. Porodična dinamika se promijenila, svađe su prestale, vratio se razgovor. Majka je konačno mogla odahnuti, porodica je počela funkcionisati kao tim. Mirza je osjećao olakšanje, ali i težinu tajne koju je nosio. Njihov oporavak dao mu je dodatni motiv da uspije. Borio se za sve njih, ne samo za sebe. Porodica je, nakon svega, pronašla snagu u zajedništvu. Mirza je završavao školu, a posljednji ispiti su mu predstavljali više od običnog testa znanja. Bili su simbol kraja jednog poglavlja i početka nečeg potpuno novog. Dok su njegovi vršnjaci slavili kraj školovanja, Mirza je osjećao težinu odgovornosti na svojim ramenima. Tajni posao koji je vodio u tišini, daleko od očiju nastavnika i prijatelja, cvjetao je više nego ikad. Svaka zarađena marka bila je korak bliže slobodi, ali i podsjetnik na rizik koji je preuzimao svakog dana. Jednog jutra, dok je pregledavao e-mailove, stigla je poruka koja mu je promijenila život. Njemačka firma koja je potajno slao projekte, ponudila mu je stalni posao i mogućnost preseljenja. Bio je to trenutak o kojem je sanjao, prilika da napokon izađe iz sjene i započne novi život, daleko od svega što ga je sputavalo. U rukama je držao kartu za slobodu, avionsku kartu, radnu dozvolu i novi identitet. Sve što je godinama planirao, sada je bilo nadohvat ruke. Ipak, znao je da odlazak znači ostaviti porodicu iza sebe ili ih povesti u nepoznato. Prvi put je skupio hrabrosti i roditeljima ispričao sve, o Adnanu, o poslu koji je radio u tajnosti, o planu za bijeg iz začaranog kruga u kojem su živjeli. Njegove riječi su odzvanjale tišinom, a roditelji su ga gledali u nevjerici. Ispričao im je o svakoj žrtvi, svakom strahu i svakoj nadi koju je nosio u sebi. Objasnio je da je ova prilika možda jedina šansa da svi zajedno pobjegnu od prošlosti i izgrade novi život. Prva reakcija bila je šok, a zatim su uslijedili suze i tiha radost. Roditelji su shvatili koliko je Mirza odrastao i koliko je bio spreman žrtvovati za njih. Odluka je pala, neće ići sam, već svi zajedno. Porodica je odlučila da se ne razdvaja, već da zajedno započne novi život. Spakovali su živote u nekoliko kofera, birali šta će ponijeti, a šta ostaviti iza sebe. Svaka stvar u koferu bila je uspomena, ali i teret prošlosti. Ipak, odlučili su da je vrijeme za novi početak, bez obzira na neizvjesnost koja ih čeka. Zatvorili su vrata svog starog doma, znajući da je to jedini način da se krug zla zatvori. Sa svakim korakom prema izlazu, osjećali su kako teret prošlosti postaje lakši. Porodica je izabrala novi život, daleko od prošlosti, u zemlji gdje ih niko ne poznaje i gdje mogu biti ono što zaista jesu. Prvi dani su bili teški, ali osjećaj zajedništva i nade bio je jači od straha. Mirza je konačno bio slobodan. Na novim ulicama, pod novim nebom, osjećao je mir kakav nikada prije nije poznavao. Znao je da je pred njim mnogo izazova, ali sada je imao ono najvažnije, priliku za novi početak, zajedno sa svojom porodicom.
Danas, 11 godina kasnije, Mirza je uspješan softverski inženjer u Njemačkoj. Porodica je pronašla mir, otac je trijezan, majka sretna. Ožiljci su ostali, ali su izblijedjeli pred svjetlom nove stvarnosti. Mirza gradi budućnost, ne vraća se prošlosti. Svoju priču je ispričao jednom, anonimno, da pomogne drugima. Sada želi živjeti, a ne preživljavati. Ova priča je o snazi duha, prijateljstvu i porodici koja se ne predaje. Ako imate svoju bitku, znajte da niste sami. Svaka ispričana priča može biti svjetlo nekome u tami.